i o tome, vjerujte, gdje je ko parkirao vozilo. Zato sad ovo namjerno govorim zbog ulice Patrijarha Pavla. I drago mi, to sam i rekao, evo sad kad se izda, odnosno nalog za početak izvođenja radova i dogovori se tačan početak, tačan datum u aprilu za nekih 20-ak mjesec dana, nećete moći parkirati način na onako kako ste vi to radili, nego ćete kao i svi građani ići na obilježena parking mjesta i na taj način parkirati svoja vozila, a ne biti u poziciji da zakrčujete prilaz vašim automobilima, ljudima koji treba da uđu. E zato kažem u tom disciplini... To radi radnici gradske uprave? Ima i toga. Zato sam to i na kolegijumu rekao da je i to jedna dobra i baš na onoj negdje poziciji proširenog platoa će biti smještena fontana. A gdje tako će se onda kaže, parkirati oni poslije toga? Parkirati jer sa te strane parkirat će se na obilježena parking mjesta i bit će u liniji kao i svi drugi građani. Zbog toga i kažem ti niz još kažemo sitnica i od telefoniranja i od položaja kada razgovarate sa nekim i kažem ja uvijek smo tu da pomognemo jednim drugima i da kažemo da ljudi, to vam govorim zato što, ne zato što ja tako mislim, nego zato što to se da pročitati, da se usvojiti.